Lijep pozdrav svima. Na temelju članka 149 poslovnika o radu gradskog vijeća Čapljina postavljam liječničko pitanje gradonačelniku Čapljine. Kada će biti započeta izgradnja doma za stare osobe za koji smo podigli kredit? Naime, po odluci gradskog vijeća iz mjeseca studenog u 2022. godini odobravanju kreditnog zaduženja, grad Čapljina je podigao kredit u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka sa rokom otplate 12 godina i grejs periodom od 6 mjeseci. U tom iznosu su predviđena sredstva za izgradnju dječjeg vrtića, ali i doma za stare osobe. Prošlo je 15 mjeseci od ove odluke i već 8 mjeseci plaćamo kamatu, a nemamo informacija gdje su sredstva od kredita koja su namijenjena za dom za stare, jer se na lokaciji predviđenoj za ovaj objekat ništa ne radi. Molim vas da mi odgovorite na način kako nalaže poslovnik o radu gradskog vijeća Čapljina. Hvala. Kredit od razvojne banke smo mi uzeli ne samo za dom za stare i iznemogle osobe, nego smo taj kredit uzeli za različite infrastrukturne projekte, pa između ostalog i za dom za stare i nemogle. Predviđena lokacija tog budućeg doma je u Tasovčićima, gdje je bilo kamp naselje. I vi znate da smo mi zajedno sa federalnim i državnim ministarstvom prognanih i raseljenih izdvojili značajne novce da se naprave gore na Modriću one zgrade, a jedan dio stanara tih zgrada su upravo ovi ljudi koji su bili u kamp naselju. Tek, mislim, prošli tjedan da smo uspjeli sve njih preseliti, jer jedan dio njih nije htio otići iz onih kamp kućnica u stanove koje smo im napravili. Konačno je sad kamp naselje prazno, one kućice su također maknute, a mi smo u fazi raspisivanja natječaja za glavni projekt. Trenutno se sad radi projektni zadatak. Dakle, treba najprije projektnu dokumentaciju napraviti, tek onda krenuti sa izgradnjom. Evo, nadam se da sam bio jasan. Zahvaljujem gospodinu gradonačelniku što je izašao i govorio. Ja bih samo se držao ove rečenice koju je rekao, mi tek sad pristupamo projektu, odnosno izradi projekta. Znači, ja ovdje kod sebe imam odluku koju smo mi donijeli. Ta odluka je, mislim da je u 11. mjesecu 2022. godine. Znači, mi smo čekali 15 mjeseci da mi tek sad počnemo raditi projekat, a u biti smo digli novac, odnosno tražili novac između ostaloga i za starački dom. Pa šta smo radili 15 mjeseci? Znači, sad još moramo čekati jedno vrijeme da napravimo taj projekat za starački dom. Zašto usporedbu dok nismo dislocirali ove kućice, zašto nismo usporedbu išli u izradi projekta starački dom, pa valjda smo i tražili novac na osnovu nekog idejnog rješenja ili nekog projekta kojega ćemo napraviti. Tako da mi je ovo, mislim, stvarno bez odgovora, gospodine Radonačiću.